Molitva za zdravlje duše i tijela. Gospodine, dolazimo tebi u susret. Coming to meet you. Dolazimo sa svim svojim problemima, sa svojim bolestima, ali isto tako sa svojim radostima, with our joys, svim onim što izgrađuje naše builds our living i nas same. Želimo sve staviti pred tebe i biti iskreni. Poput Samarijanke na zdencu. Samaritan woman at the well. O tebe. Ali te molimo da ostaneš s nama. Jer znamo da si ti. Because we know that you are our God. Bog koji nam jedini daješ ono što nam je potrebno za život. Ti nas jedini možeš ozdraviti. Ti, Gospodine, uzimaš našu muku, sve naše probleme, all our problems, sve ono što nas tišti i što udaljuje mir iz naših života, since is peace from our life. Uzimaš i stavljaš na svoja ramena, a nama daruješ novost života, of life, kako bismo te obnovljena srca mogli savršenije slijediti. Daruj nam da uvijek hodimo u toj novosti života, te da druge ljude, one s kojima dijelimo svoju svakodnevicu, here our everyday life, svjedočanstvom života, our witness of life, we bring to you. Da se i oni napiju za badava na izvoru života, at the well of life, spring of life, udalji iz naših sred, distance from our all bad habits, and give us a gift of humble. Gracias, Jesús. Gracias,
izvore vode žive. Spring of the living water. Topi naša srca svojim milosrđem. Water our hearts with your mercy. Operi nas, očisti od svake nečistoće, kako bi ti mogli služiti nepodijeljena srca, kako bismo mogli biti u istini i pred tobom i pred ljudima. Napajaj nas na izvoru svoje ljubavi. Give us to drink on the spring of your love. Jedni drugima donositi tvoju ljubav. Izliječi svaku bolest koja nas odvaja od tebe. Separate us from you. I daruj nam milost novog početka. Isuse, vjerujemo u tebe. Ostani s nama. Budi među nama. U našoj sredini. I liječi nas svojom prisutnošću. You, your families, and those who came to pray for you tonight, be blessed by Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.